Dobar večer, poštovani gledatelji, u Otvorenom. Težak dan za britansku premijerku Terezu May. Jučer je slavodobitno predstavila sporazum o Brexitu, a od jutra je napuštaju ministri. Neki bi je, prema nekim informacijama, mogli napustiti i večeras. U parlamentu je branila nacrt sporazuma o kojem će se glasovati tek u prosincu, a večeras je poručila kako i dalje vjeruje da je sporazum najbolji koji je mogao biti dogovoren. S druge strane, nezadovoljni konzervativci skupljaju potpise kako bi je smijenili. Tko je dobitnik, a tko gubitnik u slučaju Brexit, što će za Europsku uniju značiti izlazak iz Velike Britanije. O svemu tome, među ostalim, ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Andreja Metelko-Zgombić, državna tajnica u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova. Dobro večer. Dobro večer. Profesor dr. Dejan Jović, Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer. Profesor dr. Goran Bandov, prodekan Visoke škole međunarodnih odnosa i diplomacije Dag Hammarskjöld iz Zagreba. Dobro večer. Dobro večer. I dopisnica Jutarnjeg lista iz Londona, evo večeras su u zagrebačkom studiju, Ana Muhar Blankar. Dobro večer. Dobro večer. Uvodni prilog pripremila je Martina Klajić. 585 stranica sporazuma težak su teret za britansku premijerku Terezu May. 5 sati jučer je uvjeravala ministre u svojoj vladi da ga prihvate. I jesu, ali ne jednoglasno. Izbori pred nama bili su teški, osobito u odnosu na Sjevernu Irsku, no kolektivna odluka vlade bila je da bi ona trebala usuglasiti nacrt ugovora o povlačenju i glavnu političku deklaraciju. Hladan tuš jutros je dočekao May. Pljušta ostavke. Iz vlade izlaze ministar za Brexit i njegova državna tajnica, ministrica rada i mirovinskog sustava, ministar za Sjevernu Irsku. Mislim da će ovo biti veoma loš sporazum za Ujedinjeno Kraljevstvo. Pozivam premijerku i vladu da još jednom promisle. Žao mi je što su odlučili napustiti vladu. Zahvaljujem im na njihovoj službi, ali vjerujem svakom stanicom svoga tijela da je put kojim idem ispravan za našu zemlju i naše ljude. Kamen spoticanja pitanje je granice Republike Irske i Sjeverne Irske. Prema sporazumu granica bi bila slobodna za prolazak. To je prijelazno rješenje do 2020. Sporazum o Brexitu djelovanje u nacionalnom interesu, a to znači, barem ja tako mislim, da je bilo najvažnije donijeti dobre odluke, a ne one lagane. Znam da bi neki od vas najradije poderali sporazum jer je njime dogovoren backstop, odnosno otvorenost granica s Irskom, ali to bi značilo samo da smo neodgovorni i bili bismo opet na početku. A gdje su sada, pitaju se i njezini konzervativci. Počinju joj okretati leđa. Prikupljaju 48 zahtjeva za glasovanje o povjerenju britanskoj premijerki. Mnogo je talentiranih ljudi u konzervativnoj stranci koji bi bili itekako sposobni voditi pravi Brexit. Da je upravo ona sposobna za to, May je pokušala uvjeriti i parlament. Izbor je jasan. Možemo otići bez sporazuma. Možemo se izložiti riziku da Brexita uopće ne bude. Ili možemo izabrati jedinstvo i poduprijeti najbolji sporazum koji može biti dogovoren, a to je ovaj sporazum. Oporbeni laboristi ne misle tako. Oštro se protive sporazumu. Predstavljeni sporazum obično je politička deklaracija i ostavit će velike i štetne posljedice. Nakon 2 godine zbrkanih pregovora, ova vlada predstavila je skrpani dogovor u kojem je pogazila sva svoja obećanja. Ona je doslovno u rasulu. A najveći je problem što ovim sporazumom vlada ostavlja zemlju na pola puta, bez spoznaja o onome što nas tek čeka. Stanovnici Britanije, pristaše Brexita, smatraju da su izdani, a protivnici zazivaju novi referendum. Vrlo jednostavno. Obećali su nam Brexita, sada ga neće biti. Mislim da ulazimo u krizu i da bismo trebali stati, razmisliti i na referendumu se izjasniti o tome kamo želimo ići. Da se ide u dobrom smjeru, barem što se tiče pregovora s Europskom unijom, uvjerava predsjednik Europske komisije Donald Tusk. Pohvalio je ishod pregovora u kojima je glavni europski pregovarač uspio ostvariti 2 najvažnija cilja Europske unije. Ograničiti štetu uzrokovanu Brexitom i osigurati glavne interese zemalja članica. Ako se ne dogodi nešto izvanredno, u nedjelju 25. studenoga s početkom u 9:30, održat ćemo summit Europskog vijeća kako bismo završili i formalizirali sporazum o Brexitu. 29. ožujka iduće godine Velika Britanija napušta Uniju nakon 46 godina. Pitanje je pod kojim uvjetima?
Večeras vas na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno pitamo tko je dobitnik, a tko gubitnik u slučaju Brexit. Neke od komentara, kao i uvijek, pročitat ćemo pri kraju emisije. Gospođo Metelko-Zgombić, kako vi ocjenjujete ovaj prijedlog Tereze May? Samo da kažem, preko sutra je sastanak veleposlanika u Londonu, u Velikoj Britaniji, koji će dati svoju ocjenu nacrta sporazuma, a 25. studenog je izvanredni samit u Briselu. Da, dakle, ovo nije prijedlog Tereze May, dakle, to je usuglašeni prijedlog strane Europske unije i našeg pregovarača i strane Ujedinjenog Kraljevstva. I pozdravljamo taj dogovor. Smatramo da je jako dobro da je došlo do tog jednog dogovora o uređenom izlasku Velike Britanije iz Europske unije. Naravno, ostaje još za vidjeti ovaj detalje ovog preostalog usuglašenog teksta, jer pregovori se vode, dakle, Velika Britanija podnijela zahtjev za izlazak u ožujku 2017. Od ožujka 2018. već ima jedan tekst o kojem se pregovara, pa u svibnju, odnosno u 7. mjesecu je gotovo 70-80% već usuglašeno. I ostalo je tih preostalih dijelova koji su bili dosta osjetljivi, prije svega ova granica u Sjevernoj Irskoj. I sad ostaje za vidjeti te detalje tog preostalog dogovora. Imat ćemo jako puno posla, već i sutra vlada Republike Hrvatske zauzeti određena stajališta. Biće sastanak Korepera u petak, u ponedjeljak će biti sastanak Vijeća za opće poslove i bit će vrlo, vrlo intenzivan rad i razmatranje tog postignutog dogovora kako bi se zaista u nedjelju 25. studenog mogao održati to Europsko vijeće u kojem će šefovi država i vlada moći dati političku podršku tom postignutom dogovoru. Ako sve bude kako Britanci žele oko izlaska iz Europske unije, to će se dogoditi 29. ožujka sljedeće godine, ali koliko će ta procedura još trajati? Mi predsjedamo također Europskom unijom. Mi predsjedamo zaista jednom vrlo, vrlo interesantnom, važnom razdoblju. Povijesnom. Ja bih rekla, eto, i povijesnom. To će za nas će svakako biti povijesno, ali mislim da je povijesno i važno i za cijelu Europsku uniju i za Veliku Britaniju. Ona u svakom slučaju odlazi krajem ožujka. Ukoliko bi zaista mi postigli i na kraju potpisali sporazum o povlačenju, kao što je sad dogovoren i dakle ratificirala ga strana Europske unije, to Europski parlament, Europsko vijeće ga mora potvrditi i Velika Britanija, tada bi dakle imamo taj uređeni izlazak koji bi u stvari omogućio jedno prijelazno razdoblje koje bi trajalo do kraja 2020. godine. U kojem se u biti ne bi puno toga promijenilo. Velika Britanija bi dalje ostala u carinskoj uniji, dakle ona bi primjenjivala pravnu stečevinu. Nadležan bi bio sud Europske unije za sporove o primjeni pravne stečevine. Europska, a Velika Britanija u tom razdoblju bi plaćala i članaru, dakle sve kontribucije, a ne bi sjedila za stolom i ne bi donosila odluke. Dakle, to je jedno prijelazno razdoblje. A ljepota, ja bih rekla, i mudrost ovog dogovora je utoliko što je on na neki način odgodio konačno rješenje ovog najosjetljivijeg pitanja, to je pitanje granice u Sjevernoj Irskoj, za to razdoblje tijekom tranzicije, a ideja je da se u tom razdoblju onda postigne i sporazum o budućim odnosima i zavisno od toga kakav će biti taj sporazum o budućim odnosima između Velike Britanije, država članica i Europske unije, tada će onda se moći na najbolji način prilagoditi ovo najosjetljivije rješenje, a to je to rješenje kako zadržati meku granicu između Sjeverne Irske i Irske. Biće zanimljivo sve ovo pratiti. Profesore Jojiću, vratimo se na današnji događaj. Ministar za Brexit je dao ostavku. Može li to nešto zakomplicirati? To je svakako paradoksalna situacija, jer je on sigurno bio upoznat sa svim detaljima sporazuma i do sad je izgledalo u nekoliko tih razgovora koje su imali internih u vladi, dakle prvo u Chequersu prije nekoliko mjeseci, a potom i jučer kad je premijerka May pozvala sve svoje ministre i dala im na stol da pročitaju, doduše ne da nose kući, ali da pročitaju u Downing Streetu sam dokument, izgledalo je da je on sukreator toga sporazuma. Međutim, jutros je bio onaj koji je prvi dao ostavku. To komplicira situaciju jer pokazuje zapravo da je jedan od glavnih najupućenijih ljudi i to je drugi ministar za Brexit koji je otišao. Dakle, nije zadovoljan sa samim sporazumom. To stavlja Terezu May u težu situaciju nego što bi inače bila. Inače, njena situacija već i ovako je onako dovoljno teška. Ona nije bila zagovornica Brexita.
Ona je bila dio Kamerunove vlade koja je se nadala da rezultat nikad neće biti ovakav kakav je bio, koja je tu možda i kockala i zbog toga da bi navodno skinula s dnevnog reda jedno dugotrajno pitanje koje je dijelilo i konzervativnu partiju. Međutim, postala je premijerka, odlučila se da provede Brexit, ali naravno svima osim tvrdim brexitovcima i ovim propagandistima samoga izlaska je moralo od početka biti jasno da će morati napraviti kompromise. I ti kompromisi su sada očigledno neprihvatljivi mnogima i na jednoj i na drugoj strani. Tako da recimo sadašnja neka procjena stanja u samom parlamentu pokazuje, danas sam gledao da je otprilike oko 415 članova parlamenta protiv, 224 ih je za. U njenoj vlastitoj partiji ona može računati od 319 zastupnika, negdje otprilike na 160, 170 sasvim sigurno, jer ima razne grupe koje su ili u okviru njene partije bili protivnici Brexita i ostali protivnici Brexita, Kenneth Clark i drugi, ili su zapravo nezadovoljni samim ovim sporazumom. Tako da njena pozicija zapravo sada prilično oslabljena, ali ona je danas održala jedan, po mom mišljenju, jako dobar govor, kasnije imala konferenciju za medije i čvrsto je stala na poziciju da ne želi dati ostavku, ako ne bude prisiljena naravno, ali ne želi otići, nego i dalje čvrsto stoji uz ovaj sporazum. Mogu li se Britanci predomisliti i otići na novi referendum? Ispitivanja javnog mnijenja sada pokazuju da je oko 55% ljudi sada za ostanak Ujedinjenog Kraljevstva u Europskoj uniji. Da samo otprilike, što je još paradoksalnije, da samo negdje otprilike 14-15% ljudi vjeruje u ovaj sporazum. Iako, sad gledajte, vjeruje u sporazum kog nisu pročitali, ko je pročitao 520 stranica, ali imaju neki dojam iz svega ovoga. Dakle, većina ljudi je sada na neki način žali zbog to, ali sad da li može biti drugi referendum? Znate, problem je u sljedećem. Ako vi dopustite drugi referendum, pa rezultat bude obrnut, onda će neko tražiti treći referendum. I to će tako onda ići, referendum na referendum. U jednom trenutku morate stati. Dakle, ja mislim da vlada za sada stoji na poziciji da ne dopusti drugi referendum, ali zanimljivo je danas je Theresa May rekla jednu stvar na kojoj su svi se smijeli u parlamentu i to ona je izazvala najveće uzbuđenje, a to je možda zapravo neće biti Brexita. To što smo vidjeli u prilogu. Jer ako nema sporazuma, to može značiti da odlazimo bez sporazuma, a može značiti zapravo da ostajemo. Ali taj ostanak nije izgledan zbog toga što bi oni morali povući ovu notifikaciju. Mm-hmm. To je moguće samo ako odluče ostati. Dakle, nije moguće iz taktičkih razloga. Dakle, Britanija se na neki način sama je sebe upucala u nogu i sada se pretvara da se ništa nije dogodilo. Svi drugi zapravo vide da postoje neki tragovi i da je zapravo sebe marginalizirala. Bila je jedna od centralnih zemalja Europske unije. Sada je u poziciji da jedna Hrvatska primjerice o kojoj je ona da će zapravo Hrvatska odlučivati o uvjetima izlaska Velike Britanije. Sjetite se samo situacije kad je Hrvatska ulazila u Europsku uniju. Britanija je bila ta koja je imala mogućnost odlučivanja po kojim uvjetima će Hrvatska ući. Dakle, Hrvatska je unaprijedila svoju vanjsku političku poziciju. Britanija ju je gotovo nevjerovatnim aktom vrlo, vrlo oslabila. Kolegica Ana, živite u Londonu, evo, spletom okolnosti. Drago mi je da ste večeras ovdje u zagrebačkom studiju. Hvala. Kako to sve izgleda u Velikoj Britaniji i kako izgleda u Londonu? Pretpostavljam da imate prijatelje koji su isto glasali za Brexit. Što oni sada misle? Kako se oni pripremaju na sve to? Jesu li u šoku ili jedva čekaju da izađu iz Unije? Imam naravno prijatelje koji su bili gorljivi brexitovci. Danas mi je malo ta gorljivost ipak splasnula. Iako rijetko ko će priznati da je možda pogriješio ili da je mislio da će to biti baš tako sve komplicirano. Danas je bilo jedna jako interesantna zgoda na radiopostaji LBC gdje je jedan gospodin koji je glasao za izlazak iz Europske unije se rasplakao u eteru. Jer je smatrao da je u što je uvalio svoju državu i osjećao se jako krivim zbog toga. Većina mojih prijatelja koji su glasali za izlazak iz Europske unije danas za sve okrivljavaju vladu, tvrdeći da se oni nisu uspjeli izboriti za nacionalni interes, tako da ne govore da su oni u stvari pogriješili. Međutim, atmosfera je neobična. Vlada je na velika neizvjesnost i to zaista nije ugodno jer već traje i traje više od 2 godine. Dakle, ima, kao što ste rekli, i onih koji su požalili zbog svega. Apsolutno. Da. Profesore Bandov, što će za Europsku uniju značiti izlazak Velike Britanije? Znači, Europska unija je također gubitnik kad Velika Britanija bude izašla. Znači, najveći gubitnik je u konačnici Velika Britanija i njezini građani. Ali moramo znati zapravo i gospodarstvo u konačnici Europske unije će također biti gubitnik. Posebice gubitnik će biti nekoliko država koje su vrlo politički i gospodarski vezane
uz Veliku Britaniju, uključujući primjerice Maltu, Cipar, Nizozemsku. To su zemlje zapravo koje imaju posebne veze sa Velikom Britanijom i oni će sigurno biti posebni gubitnici. Velika Britanija je Evropskoj uniji činila jednu značajnu težu u gospodarstvu, globalno gledajući. Velika Britanija je jedna od najznačajnijih gospodarskih sila i definitivno kao dio Evropske unije ona je značajno doprinosila i promociji u konačnici same Evropske unije. Odlazak jeste nešto što moramo reći da je do sada Evropska unija u nizu navrata, u nizu politika shvaćala da Velika Britanija ima drugačiji stav i taj stav je prihvaćala. Jedan od najznačajnijih primjera je pitanje eurozone, gdje je Velika Britanija jedna od onih rijetkih koja je zapravo iskoristila posebnu pogodnost da ne priključi se upravo eurozoni. Takve pogodnosti, znači, koristili su tek nekoliko država uz Veliku Britaniju i Velikoj Britaniji se u konačnici cijelo vrijeme na neki način popuštalo. Velika Britanija je došla u Evropsku uniju kao jedna od najznačajnijih država svijeta, kao država koja je pobjedila u Drugom svjetskom ratu, kao takva je kreator zapravo u konačnici Ujedinjenih naroda i svih institucija koje su unutar Vijeća Europe, pa svih zapravo institucija koje su unutar Europe imale neke obrise i značaje i tako je ona i bila bolje pozicionirana od svih država koje su primjerice 2004. došle ili 2007. ili nas koji smo došli 2013. koje više ne možemo birati što ćemo od svih politika, oni su bili u toj poziciji. Kao što znamo, zapelo je na pitanju kretanja ljudi. Mislimo da je mobilnost kretanja ljudi koje smo imali i koje danas imamo unutar Europske unije izrazito značajna. Bilo je dosta država unutar Europske unije, posebice novih članica. U ovom slučaju mislimo prvenstveno na Poljsku, ali mislimo i na Rumunjsku, koje su se na neki način brecnule kada je Velika Britanija postavila zahtjev da se to pitanje ograniči i da ona bude i u tom segmentu izuzetak. I kada je krenulo to pitanje, onda su se zapravo malo zaoštrili odnosi i Velika Britanija je počela zapravo uvjetovati mi ćemo krenuti van. I kao što vidimo, postigli su to da su države članice Evropske unije bile vrlo složne pri odgovoru gdje su im rekli dobro, ako je to vaše rješenje, mi mislimo da to nije dobro, mi jako vas želimo ovdje, ali ako vi stvarno samostalno želite otići, dobro, mi ćemo to prihvatiti. I kao što vidimo, to jeste u ovom trenutku stav Evropske unije, država članica Evropske unije. I one su, čini se, ostaje jedan dojam, vrlo stroge prema Velikoj Britaniji, ali zapravo to nije tako. One se drže zapravo pravila da se ne popusti Velikoj Britaniji kako se ne bi potaknule neke druge države. Da sad ne ulazimo pojedinačno koje bi to mogle biti. Prije smo imali već neke naznake da bi još netko mogao imati interes. Ovaj proces koji Velika Britanija trenutno prolazi pokazuje da niz drugih država članica imaju veću prisutnost prema Evropskoj uniji, veću želju ostanka u Evropskoj uniji nego što je to bilo prije 2 godine kada je Velika Britanija izašla. Mi smo prije 2 godine govorili, kada je Velika Britanija najavila, zapravo smo cijelo vrijeme govorili o nekom mogućem Frexitu, o mogućem Chexitu. Stalno smo bili u nekim strahovima ko će sad biti sljedeći. Danas više o tome se ne govori. Danas su potpuno nove teme. Potpuno je ta tema al passé. Ovo što se događa u Velikoj Britaniji je jedan način opaska svima nama što se zapravo svakoj drugoj državi može dogoditi i to svakog treba izbjeći. Ako krene putem nacionalizma, također, to je jedna poruka vrlo snažna. Dakle, separatizam, suverenizam i nacionalizam koji izgleda da je na tom Brexitu pobjedio, treba biti kažnjen. To je poruka koju Europa šalje dosta tvrdim pregovorima u odnosu prema Velikoj Britaniji. Gospođo Metelko-Zgombić, stižu neke agencijske vijesti da su u Briselu u šoku zbog svega ovo što se danas događa u Velikoj Britaniji. Predsjednik Europskog vijeća Donald Tusk je rekao da će EU biti spremna ako Velika Britanija odustane od Brexita. Dakle, i taj scenarij je moguć, odnosno na taj scenarij je ipak Bruxelles spreman. Ili nije? Pa tako je. Dakle, do samog stupanja na snagu, ne samo potpisivanja, nego stupanja na snagu sporazuma o povlačenju, sve su opcije moguće i otvorene. Čak i ovo sazivanje Europskog vijeća je na neki način uvjetno u mjeru u kojoj će Velika Britanija do ovog idućeg vikenda i dalje stajati uz takav jedan dogovor.
usporedo sa tim pregovorima vodimo razgovore o našoj pripravnosti za izlazak Velike Britanije iz Europske unije, pa čak i u slučaju kad imamo dogovoreni izlazak, morat ćemo poduzimati određene mjere, zaštititi naše interese, donositi neke provedbene propise, neka pitanja bilateralno čak rješavati s Velikom Britanijom. A naravno, ako imamo dogovoreni sporazumni izlazak, onda veliki i gro pitanja bit će upravo uređen samim ovim sporazumom. Ako njega neće biti, tek onda će države članice neke dijelove, neke mjere morati poduzimati same, ali se vodi široka rasprava, neke će se mjere poduzimati na razini Europske unije. Dakle, vodi se paralelni postupci i vidjet ćemo, nadamo se najbolje, nadamo se dogovornom izlasku, jer to zaista u interesu jedne druge strane. Profesor Rojoviću, što sad ovo znači? Dakle, čuli smo i u prilogu, konzervativci skupljaju 48 potpisa kako bi krenuli rušiti Terezu May. Kako ide ta procedura? Ona ide prilično britanski. Dobro. Znači, postoji neka dogovorna situacija, a ne čvrsti zakon. Aha. I postoji dogovorna praksa. Između ostalog, taj komitet 1922 koji je osnovan zato da bi zastupnici koji nisu članovi vlade, jer u Britaniji nitko ne može biti član vlade ako nije zastupnik, dakle mora imati izvorni narodni legitimitet, za razliku recimo od Hrvatske, to je sasvim drugi politički sistem, dakle kako bi zastupnici koji nisu članovi vlade imali neku mogućnost utjecaja na samu vladu koja čak i naročito kad dolazi iz njihove vlastite stranke. Dakle, pravila su sljedeća. 15% ukupnog broja zastupnika konzervativne partije mora poslati pismo šefu tog komiteta 1922. i reći ja više nemam povjerenja u predsjednicu vlade, gospođu May, koja je ujedno i šefica konzervativne partije. Vlade ili stranke za početak? Ne, nemam povjerenja u nju, dakle, kao takvu. I tražim da se započne pitanje izbora novoga predsjednika naše partije, novoga lidera, zapravo nema govor taj pojam predsjednika, nego lidera koji je onda ujedno i premijera, koji je lider vladajuće većine. Iako to je 48 trenutno, 300 mislim i 16 koliko oni imaju. I ako se to dogodi, onda predsjednik tog komiteta objavljuje da je došlo dovoljno potpisa i raspisuje unutrašnje izbore za novog lidera na koji se može javiti gospođa May. Danas izgleda po svemu da će se javiti. To se dogodilo gospođi Thatcher također, koja je čak i ostala malo, nije pobjedila u prvom krugu tih unutrašnjih izbora koje je imala izazivače, pa je sama dala ostavku. Može se javiti gospođa May, može se javiti bilo ko drugi koji ima dva najmanje potpisa zastupnika iz konzervativne stranke. Samo dva. Dobro. I onda tu imamo kandidate. Ide se u izbore tajne među zastupnicima. Ako ih ima 7, ide se pa se eliminira 7, pa 6, pa 5. Znači, dok se ne dođe do dvoje. Ako naravno jedan kandidat u bilo kom tom krugu osvoji preko 50% ukupnog broja torijevskih birača, na primjer gospođa May, odmah u prvom krugu, ona ostaje lider i stvar je završena. Ali ako se dogodi da ostanu dva i ni jedan od njih se ne povuče, jer prošli put kad je ona izabrala njen protukandidat se povukao da bi to izbjegla, onda se ide na glasanje među članovima konzervativne partije. Znači u građanstvo, ali ne opće, nego samo članovi glasaju ko će biti lider. I u tom slučaju onda taj novi lider. E sad, to je treba odvojiti od pitanja premijerstva. Jel? S druge strane, dakle, pitanje je da li će biti novih izbora i da li, pod kojim okolnostima, šta bi to zapravo značilo. Ako taj novi lider ne bude gospođa, ako ne bude gospođa May, nego bude neko drugi, i ona uspije dobiti većinu u parlamentu, dakle, preko 325 glasova u parlamentu, ona ili on postaje premijer nakon gospođe May bez novih izbora. Takvu smo situaciju već imali dogovorno sa Gordonom Brownom, imali smo i drugim situacijama. Međutim, situacija je sljedeća. Na koji način pada ona kao premijerka i kad su obavezni izbori opće? To su dve situacije samo. Prvo, ako 2/3 zastupnika britanskog parlamenta glasa za raspuštanje parlamenta. Dakle, ako opozicija će glasati, znači ako njena partija želi, ona može raspustiti sutra parlament i ići na nove izbore automatski odmah. I druga situacija je ona u kojoj netko traži u parlamentu glasanje o povjerenju vladi i ona dobije manje, ona izgubi to glasanje o povjerenju. Dakle, na primjer, više od pola zastupnika glasa protiv nje, kao i svakom drugom parlamentu. U tom slučaju postoji period od 2 tjedna u kojem se traži novi premijer koji može onda nastupiti i reći imamo novoga premijera i on ima 326. Ako se u ta 2 tjedna ne pojavi nova vladajuća većina s novim premijerom, onda se ide na opće izbore. I iz vašeg iskustva u koji scenarij najviše vjerujete? Sad, to je naravno stvar predviđanja. Meni se čini da u ovom trenutku koliko god ona nema većinu za ovaj konkretni slučaj,
da ipak najveći broj zastupnika konzervativne stranke želi da ona ostane, Theresa May. Meni za sada izgleda čak i da je u javnosti takvo današnje ispitivanje javnog mnjenja pokazuje da 31% Britanaca želi da Theresa May vodi zemlju kroz Brexit. Uh-huh. Njeni oponenti u partiji, Boris Johnson ima 17%, ja mislim da ovaj drugi, Rees-Mogg, da on ima 16%. Znači, oni su ipak mnogo slabiji. Ali ako se pokaže da ona, recimo, ne može osigurati većinu u prvom krugu, i da je neko izazove, pa ne može osigurati većinu u prvom krugu, njoj će se dogoditi kao i Margaret Thatcher. Ako premijer ne može osigurati u prvom krugu pobjedu kad ga neko izazove, to je slabi premijer i u tom slučaju je vrlo moguće da će ona u tom trenutku reći ja dajem ostavku. Ana, idem opet malo na ovaj život u Londonu i Velikoj Britaniji. Od čega se Britanci najviše boje? Od čega najviše strahuju kada izađu iz Brexita? Što će se promijeniti u njihovim životima? Pa Britanci su pragmatični, tako da strah je prije svega ekonomske prirode. Britancima su nekretnine jako važne u životu, tako da se boje da će njihove nekretnine izgubiti na vrijednosti. Boje se da će hrana poskupljiti. Oni koji su vezani za inozemstvo, boje se da će nastradati njihov biznis. Neki su već počeli osjećati promjene. Tako da zapravo se boje da će standard života u idućih 5 ili 10 godina biti loši nego što je to danas. Mm-hmm. Je li se to već počelo mijenjati kada su izglasovali izlazak iz Unije? Jesu li počele rasti cijene nekretnina? Počele su padati vrijednosti nekretnina, što je zapravo jedan veliki problem, pogotovo u Londonu. Ne mogu reći da se život drastično promijenio. To pokazuju rezultati. Mislim da je britanska ekonomija, vi ćete bolje znati, za svega 1% oslabila. Tako da nisu to neki dramatični rezultati. Međutim, u stvarnom životu, u svakodnevnici, se vide različite stvari. One nekretnine koje su bile uglavnom vezane za strance, pogotovo nekretnine koje su kupovali europski bankari, više se ne prodaju. Ima mnogo primjera gdje nekretnina koja je vrijedila prije nekoliko godina 2 miliona funti, danas se ne može prodati za više od 1,2 miliona funti. Dakle, to su tipični primjeri promjena od referenduma do danas. Funda je danas pala za 1%, ali sad je različita vrlo interpretacija zbog čega. Ovi neki kažu zbog krize, a neki drugi kažu zato što se mnoge plaše da će Jeremy Corbyn doći na vlast kao premijer. To je recimo jedna interpretacija ovih brexitovaca. Brexitovci kažu nismo mi krivi, nego ljudi se plaše da će Corbyn doći kao laborička partija. Toga se boje biznismeni, toga se boje poduzetnici. Stvara se ta atmosfera, takva jedna antilaboristička. U sporazumu se spominje sigurnosna mreža, to je vezano uz carinsku uniju. Kome bi to sve išlo na ruku? Sigurnosna mreža u smislu... Da ostane Velika Britanija u carinskoj uniji. Da, to je sad neki pokušaj kompromisa sa ljudima iz poslovnog svijeta koji su zapravo jako zabrinuti i neki od njih su već napravili neke planove za odlazak u druge gradove. Danas sam slušao intervju Faragea, mislim, koji je tu rekao ne, Pariz nije atraktivan, Frankfurt nije atraktivan, London i dalje ostaje centralno mjesto. Dakle, na neki način vlast bi trebala umiriti poslovnu elitu koja je zabrinuta zbog mogućih posljedica. Recimo, vidjeli smo već danas ljudi koji koriste neke lijekove koji dolaze iz Europske unije, da malo strahuju i pokušavaju gomilati zalihe, zato da se ne bi dogodilo da u nekom ključnom momentu možda zastane taj lanac snabdijevanja lijekova i tako dalje. Dakle, stvara se jedna atmosfera straha. Jedino se City malo smirio danas. Čini se da oni smatraju da je bilo kakav dogovor bolji od neizvjesnosti. Tako da zapravo i City-a su pozitivni komentari. Gospođa Metelko, da, što ste rekli, ostanak u carinskoj uniji, to je sad privremeno rješenje koje se zamišlja da bi bilo najkasnije do 1.7. I utoliko je važno i hrvatsko predsjedanje, jer će zaista... Još sam ti reći do našeg predsjedanja. Ne, dakle, mi do kraja našeg predsjedanja. Prema tome, za vrijeme našeg predsjedanja bit će intenzivni pregovor o tim budućim odnosima. Ideja je izvorno, dakle, da ostane Velika Britanija u toj carinskoj uniji do početka primjene sporazuma o budućim odnosima. Ali on se i to postavlja znači pitanje... kada mi kažemo da ćemo predsjedati, da će ti pregovori biti u Zagrebu. Oni, ti će pregovori se intenzivno tada voditi. Međutim, naravno, uvijek postoji mogućnost da se oni ne usuglase i ne postigne sporazum do 1.7. I onda sad već u tom sporazumu o povlačenju imamo varijante što onda učiniti. Može se dogovoriti
da zajednički odbor još jednom produži to prijelazno razdoblje. Dakle, prijelazno razdoblje po sporazumu će traje do kraja 2020. godine. Postoje dakle mogućnost da zajednički predstavnici Velike Britanije i država članica u okviru tog odbora, ali samo jedanput dogovore produžetak to razdoblje. Ne kaže se koliko dugo. A druga varijanta je da se vrati na onaj backstop, dakle takozvano rezervno, sigurno rješenje koje će osigurati ipak meku granicu u Sjevernoj Irskoj, a koje je za Veliku Britaniju najosjetljivije i, ja bih rekla, možda najlošije rješenje. Jer ukoliko se zaista želi osigurati meka granicu u Sjevernoj Irskoj, dakle ono što je donio sporazum od Velikog petka, koji je donio u biti mir u toj Sjevernoj Irskoj, upravo zato što je bila meka granica, tada će biti potrebno da Sjeverna Irska ostane vrlo integrirana u to jedinstveno tržište. A ako Velika Britanija kako odlazi, postoje veliki protivnici koji smatraju da ne bi trebala biti jako blisko vezana carinskim propisima, biti u carinskoj uniji s Velikom Britanijom, jer oni koji su zagovornici Brexita rekli pa zbog čega smo onda izabrali izlazak iz Brexita. Međutim, ako bi se razdvojili, onda se postavlja pitanje kako će se štititi ta granica između Sjeverne Irske i Velike Britanije. To je ono što je najosjetljivije. Tako je, ali ako se želi zadržati meka granica između Sjeverne Irske i Irske, onda će se morati uvesti određene kontrole između Sjeverne Irske i Velike Britanije. A to je nešto vrlo važno. Molim? To je podjela unutar Britanije. Tako je. To je razumljivo da je to za njih veliki izazov i zato stvarno ova iduća godina će biti jako važna i ona iza toga, jer time će na neki način odrediti i buduće odnose. Odnose, da. Profesor Vando. Upravo ovo zapravo što govore kolege, znači nama je najbitnije, u konačnici Velike Britanije najbitnije imati sporazum. Čini nam se zapravo da bi bilo najneodgovornije ne imati sporazum. To bi zapravo značilo da će Velika Britanija biti u jednom momentu Evropskoj uniji gotovo ono što je, ne znam, Papua Nova Gvineja. Znači jedna potpuno treća zemlja, potpuno udaljena, ali to ne može biti tako. Jer Velika Britanija je zapravo prvi susjed Evropske unije i Evropska unija je prvi susjed Velike Britanije. Velika Britanija, glasujući zapravo o svom odlasku, ona je glasovala o svom ostanku. Sada je samo pitanje zapravo na koji način ona ostaje. Ovo što trenutno imamo kao prelazno rješenje je najbliže zapravo rješenju koje već ima zapravo Evropska unija sa Norveškom. Takih rješenja ima još nekoliko. Gdje Evropska unija vrlo ima bliske odnose. Primjerice, ajmo sad držati se Norveške. Norveška ima negdje oko 3/4 svih propisa ujednačenih upravo sa propisima Evropske unije. U nekim segmentima, nekim politikama tražile je potpuno izuzeće kao što je primjerice ribolovstvo ili pitanje kitolova koji je u Evropskoj uniji potpuno zabranjeno, u Norveškoj je ono uobičajeno, ali u tim nekim politikama je znači potpuno izuzeta, ali u velikom broju politika je vrlo usklađena sa Evropskom unijom i sa Briselom. I to je ono što mi se zapravo čini ovo prijelazno rješenje koje govorimo za 2020. To je znači rješenje do kraja 2020. Meni se čini zapravo da ako želimo riješiti dugoročno pitanje Sjeverne Irske i Irske, će to biti vjerojatno jedno od onih rješenja koje će biti na stolu i za dugoročno razdoblje. Također se spominje mogućnost zapravo primjene onih pravila koje vrijede primjerice za Kanadu, između Evropske unije i Kanade. Ono je dosta udaljenije i daje jednu značajniju razinu suvereniteta Velikoj Britaniji. To je upravo ono što brexitovci, oni hard brexitovci su upravo i zahtijevali. Ali u tome zapravo dolazimo opet do problema pitanja Irske i tu je onda ključni problem. Tako da ako želimo pitanje Irske riješiti na način da od 68. do 98. godine, to je 30 godina, 3600 ljudi je poginulo u tom području Sjeverne Irske. To su stvarno veliki brojevi. Mi vidimo da te napetosti su konstantne. Svaki par godina imamo ponovo napetosti. Svake godine obilježavanjem jedne parade imamo napetosti u Belfastu. Pritom bi samo još htio jednu stvar napomenuti koja mi se čini isto izrazito
izrazito bitna, a to je da se mijenja struktura ljudi u Sjevernoj Irskoj. Tamo se zapravo, je većina su protestanti, ali broj protestanata značajno pada, a broj katolika nešto raste. I dalje su protestanti u većini, ali se zapravo to značajno mijenja. Moguće je naravno očekivati da kroz neko razdoblje će ponovo biti jedan referendum koji bi bio obuhvatio samo Sjevernu Irsku. Inače ćemo vidjeti zapravo što će sjeverni građani Sjeverne Irske zapravo htjeti. Mm-hmm. Profesor Jović, neki kažu da bi sporazum mogao dovesti do raspada Ujedinjene Kraljevine. Je li to moguće? Pa gledajte, tu sad, ja zapravo ne vjerujem u to, jer to bi bilo preradikalna promjena. Mislim da su Britanci već sada zažalili zbog svoje revolucionarne odluke da izađu iz Europske unije, ili barem jedan veliki dio. I meni je ona bila iznenađenje, poznavajući da je Britanija jedna reformistička i konzervativna zemlja koja se ne odlučuje tek tako na revolucionarne poteze kao što je ova. Mislim da je to iznenadilo i Kameruna samog, a ne nas koji smo to gledali sa strane. Ali, kad se spominje Sjeverna Irska, znate, Škoti to gledaju i kažu, gle, ako vi napravite neki ustupak Sjevernim Ircima, a šta je s nama? Mi smo isto glasali protiv izlaska iz Europske unije. Da. Vi nas vučete, Englezi, iz Europske unije, a ne dajete nam, niste nas čak ni spomenuli. Ovaj škotski zastupnik je danas rekao, u cijelom dokumentu od 520 nešto stranica nema riječi Škotske. Dakle, to je ozbiljan, ja mislim, problem. To je s jedne strane. S druge strane, mislim, ovdje treba oko ovih irsko-britanskih odnosa reći još jednu drugu stvar. Obje zemlje su istovremeno ušle u Europsku uniju, 73. godine. I njihov dogovor o tome da je granica meka ili da je zapravo nema je stvar bilateralnog dogovora. One nisu u Schengenu, ni jedna ni druga. I sad pazite, tu se sad, međutim, ta granica postaje sada jedina kopnena granica, ako se izuzme Gibraltar i ovih nekoliko teritorija. Dakle, jedina kopnena granica među Europske unije i Velike Britanije. I to je za jedne i za druge jako osjetljivo pitanje. Brexitovci ne žele imati stražni ulaz otvoren, da neko dođe u Dublin i onda može preko ovoga ići, dakle, u samu Veliku Britaniju, ali istovremeno nitko ne želi unutar same Ujedinjene Kraljevine napraviti granicu između otoka Velika Britanija i otoka Irske. Ali ima još jedno dva aspekta, ako mogu samo kratko. Ova će situacija imati posljedice na britansku vanjsku politiku. I mislim da hrvatska vanjska politika treba voditi računa također i o tome. Ne samo o svom predsjedavanju, nego i o sljedećem. Prvo, mi ćemo sada imati Britaniju izvan Europske unije. Uh-huh. Imat ćemo tri najveće armije u NATO-u koje će pripadati zemljama koje su skeptične prema europskom projektu. To su Američka, Turska i Britanska. Drugo, Britanija će tražiti svoje mjesto negdje drugdje. Britanija konstruira svoju regiju koja se zove Europa izvan Europske unije. I u to ulaze istočno partnerstvo i zapadni Balkan. I britansko prisustvo, posebno u sigurnosnim pitanjima, će vjerojatno htjeti, Britanija će htjeti da bude puno veće na zapadnom Balkanu i u istočnom partnerstvu. To već vidimo u odnosima sa Rusijom. Prema hrvatska vanjska politika treba jako pažljivo pratiti što se tamo događa. Ima izvrsnu šansu jer će predsjedavati, ali ne smije izbaciti iz vida ove strateške promjene koje nastaju izlaskom Britanije iz Europske unije. Tko je dobitnik, tko je gubitnik u slučaju Brexit? To smo pitali gledatelje na našoj stranici na Facebooku. Rasman. UK radi igrokaz, uvjeren sam da na kraju neće doći do Brexita. Fran Prižeta, mislim da je veći dio Britanije ubrzo postao svjestan kako je to bio loš potez. Dovoljno govori činjenica da Škotska želi istupiti iz Ujedinjenog Kraljevstva kako bi mogla ponovno participirati unutar Europske unije. Iako EU ima svojih nedostataka, ipak su prednosti one koje dominiraju, ako za nikoga drugog, onda barem za male ljude u potrazi za boljom budućnošću. Blaž car, EU je gubitnik, možda Engleska još veći, ipak to može biti i prkos ostalima da stvore jaču uniju, Sjedinjene europske države. Filip Jelšovec, demokracija je pobjednica, a birokratski i nedemokratski Brisel je gubitnik. Stjepan Anočić, najveći gubitnik je sama Europska unija koja je nedorasla činjenici da ju napušta jedna od najstarijih članica. Brexit je dodatno oslabio EU na radost SAD-a. Dubravko Pokrovac, EU je kakve god ima uspone i padove, globalno tržište, euro kako god slabo sjeo mnogima, ima određene prednosti i nudi kakvu takvu stabilnost. Velika Britanija je na nekom valu populizma izgubila sigurnost tržišta koju je unutar EU-a imala na pladnju. Marija Les, mislim da su svi gubitnici na različite načine, samo se Trump veseli. Ivan Smoljić, kako stvari stoje, premijerka će morati otići, Brexit bi se mogao pretvoriti u Brexit. Ana, što Hrvati očekuju nakon Brexita? Hoće li se nešto za one, vidjeli smo i u komentaru, koji su otišli za boljom budućnošću u London ili Veliku Britaniju, hoće li se nešto mijenjati?
Pa prema aktualnom dogovoru neće. Oni koji žive u Ujedinjenom kraljevstvu moći će nastaviti živjeti na istom mjestu i raditi. Isto tako svi koji odu, znači od danas pa do kraja tog prijelaznog razdoblja 2020. isti je slučaj, ako se ne varam. I nakon 5 godina dobit će status, rezidencijalni status. Osim toga, trebala bih napomenuti da Hrvati koji žive u Ujedinjenom kraljevstvu, nema ih puno, ali oni koji jesu tamo, su ljudi koji su visoko obrazovani, koji su otišli tamo zbog posla i nisu na grbači državi. Tako da zapravo nikome ne smetaju Hrvati u Londonu i u ostatku Ujedinjenog kraljevstva. Hvala puno na dolasku u večerašnje Otvoreno. Biće zanimljivo pratiti sljedećih dana, tjedana. 10. prosinca čini mi se da bi trebao sporazum ići u britanski parlament. 2020. naša godina, ključna godina. Da. Tako je, kažem, važno je, stvarno smo uspjeli zaštititi prava i hrvatskih državljana u Velikoj Britaniji i da imaju potpuno će biti izjednačeni su već sada u tom statusu. A kažem, bit će vrlo važno vidjeti kako će Europska unija, pa i Hrvatska kao država članica, u budućnosti urediti odnose s Velikom Britanijom. Tu imamo veliki potencijal, velike interese, ali naravno potrebno je to vrlo pažljivo i dogovoriti. Što će se promijeniti za britanske državljane u Hrvatskoj? Pa ako dakle, potpišemo taj sporazum, ako on stupi dakle, na snagu, oni će dalje imati pravo ovdje biti na jednak način kao što su do sada imali. Hvala vam puno, hvala i vama poštovani gledatelji. Na kraju emisije dužni smo objaviti presudu vezanu uz emisiju koja je nekad išla u ovom terminu. Ugodan nastavak večeri, do ponedjeljka, doviđenja. U ime Republike Hrvatske, presuda. Općinski sud u Splitu, u vijeću sastavljenom od suca tog suda Ante Božinovića kao predsjednika vijeća, te sudaca porotnika Ivana Kalinića i Ante Anića kao članova vijeća, u pravnoj stvari tužitelja Marka Bitange ispod strane, Radićeva 47, zastupanog po punomoći Vinku Ljubičiću, odvjetniku u Splitu, protiv tuženika Hrvatska radio televizija Zagreb, Pristavlje BB, zastupane po Igoru Vrdoljaku, odvjetniku u Splitu, radi naknade štete, nakon održane glavne javne rasprave, zaključene dana 5. rujna 2001. godine u nazočnosti tužitelja, njegova punom te punom tuženika presudio je. Prvo, dužan je tuženik u roku od 15 dana i pod prijetnjom ovrhe isplatiti tužitelju iznos od 10.000 kuna sa zakonskom zateznom kamatom koja na taj iznos teče od 5. rujna 2001. godine pa do isplate, dok se za više zatraženo tužbeni zahtjev s ove osnove odbija kao neosnovan. Dužan je tuženik u roku od 8 dana, počem od pravomoćnosti ove presude, istu objaviti u emisiji Odjeci dana. Treće, dužan je tuženik u roku od 15 dana naknaditi tužitelju parabeni trošak u iznosu od 5.302 kune i 25 lipa. Obrazloženje. U tužbi od 16. travnja 1998. godine navodi se da su dana 27. studenog 1997. godine u 8 navrata putem Hrvatske radiotelevizije objavljene netočne informacije o tužitelju koje su mu prouzrokovale nematerijalnu štetu, a koje informacije prvenstveno da sadrže paušalne ocjene osobi tužitelja i to izrazito negativne ocjene o raznim stranama života tužitelja, koje su krajnje uvrijedljive i predstavljaju težak napad na dobra zaštićena člankom 22.5 Zakona o javnom priopćavanju. U tužbi se nadalje navodi da je 27. studenog 1997. godine u emisiji Motrišta i baš u najavi ta emisije u prilogu o pokretanju stegovnog postupka za 6 članova HDZ-a i Županije Splitsko-Dalmatinske, među kojima i tužitelj. Za istoga je izrečeno i sljedeće. Nedolično ponašanje i samovolja. Zatim, komentar od podžupana Marka Bitange nismo dobili, a isti već danima ne dolazi na posao. Samovolja pojedinaca traje već 5 do 6 godina, a dovela je do slabijih rezultata na izborima. Zatim da je objavljena izjava jednog dužnosnika HDZ-a Splitsko-Dalmatinske županije da bi se ovdje radilo o podjeli na stručne i poštene i one druge. Zatim, da je istog dana u više navrata u informativnim emisijama HRT-a za tužitelja puštena informacija da je predsjedništvo HDZ-a pokrenulo postupak protiv istoga, što sve da nije točno. Tako da su u emisijama tuženika za tužitelja iznosili i prenosili što god neistinito, a što može škoditi njegovoj časti i ugledu, te da mu je objektivno time prouzročena psihička bol.
Tužitelj zbog navedenog, naime naknade nematerijalne štete za pretrpljene duševne bolove uslijed povrede privatnosti, dostojanstva, uvrede i časti, potražuje od tuženika iznos od 100.000 kuna. Sud je pregledao snimke dijelova ostalih spornih emisija, snimke koje je dostavio tuženik, te je utvrđeno sljedeće. Neprijeporno je da tuženik nije u spornim emisijama iznosio informacije iz privatnog života tužitelja, te da tužiteljeva privatnost nije povrijeđena iznošenjem informacija. Prijeporno je da li su objavljenim informacijama povrijeđeni dostojanstvo, ugled i čast tužitelja, te jesu li mu time nanesene duševne boli i da li je za to odgovoran tuženik. Pregledom odluke Županijskog odbora HDZ-a Županije Splitsko-Dalmatinske od 1. prosinca 1997. godine, odluke Visokog časnog suda HDZ-a Zagreb od 8. ožujka 2000. godine, te dopisa Visokog časnog suda HDZ-a Zagreb časnom sudu HDZ-a Splitsko-Dalmatinske županije Split od 18. veljače 2000. godine, te preslušanjem svjedoka Marka Bejkavca, Dujomira Marasovića, Marija Rujić i Krešimira Sučića, utvrđeno je da je stegovni postupak protiv šestorice članova splitskog HDZ-a, među kojima je bio i tužitelj, pokrenut od strana Županijskog odbora HDZ-a Splitsko-Dalmatinske županije. U emisijama tuženika objavljena je dakle netočna informacija da je Županijski odbor podržao odluku predsjedništva stranke iz Zagreba o pokretanju stegovnog postupka. Naime, predsjedništvo stranke nije donijelo odluku o pokretanju postupka, a za to nije bilo niti nadležno, pa je netočnom informacijom jačina donesene odluke o pokretanju postupka podignuta na najviše stranačku razinu. Nesporno je da je u emisiji Motrišta objavljena informacija da i tužitelj već danima ne dolazi na posao. Ta informacija također netočna. Uvidom u potvrdu ureda župana Splitsko-Dalmatinske županije utvrđeno je naime da je tužitelj u studenom 1997. godine koristio bolovanje od 5. do 17. studenog, a da je ostale dane u tom mjesecu bio nazočan na poslu. Dakle, tužitelj je u vrijeme za koje u emisijama tuženika netočno navedeno da je bio izočan sa posla, bio prisutan na poslu. To potvrđuje i preslušani svjedok dr. Branimir Lukšić, tadašnji i sadašnji župan Splitsko-Dalmatinske županije. Sljedeća sporna informacija objavljena u uvodu emisije Motrišta te najav iste emisije koja je prikazana odmah po svršetku središnjeg dnevnika odnosi se na nedolično ponašanje i samovolju članova HDZ-a protiv kojih je pokrenut stegovni postupak uključujući i tužitelja. Tužitelja je prema njegovim navodima povrijedila i izjava jednog od čelnika splitskog HDZ-a objavljena u emisiji Motrišta u dijelu gdje tužitelj, zajedno s ostalim članovima stranke protiv kojih je pokrenut stegovni postupak, svrstava u skupinu koja ima suprotne osobine od poštenja i stručnosti. Iz dokaznog postupka proizlazi da su emisijama tuženika emitiranima 27. studenoga 1997. godine iznesene u pogledu tužitelja dijelom istinite, a dijelom neistinite informacije. Točno je da je protiv tužitelja kao i protiv još 5 članova HDZ-a iz Splita pokrenut stegovni postupak. Netočno je međutim da je Županijski odbor podržao odluku predsjedništvu stranke iz Zagreba o pokretanju takvog postupka. Dakle, netočno je da je stegovni postupak pokrenut od predsjedništva stranke. Točni su međutim i navodi tuženika da je informaciju o tome da je stegovni postupak pokrenut od strane predsjedništva stranke prije tuženika objavila Slobodna Dalmacija. Uvidom u članak Slobodne Dalmacije od 27. studenog 1997. godine pod naslovom Stegovni postupak protiv šestorice utvrđeno je da je zaista u tom dnevniku objavljena ista netočna informacija o tome da je Županijski odbor podržao odluku predsjedništva stranke o pokretanju stegovnog postupka protiv između ostalih i tužitelja. Sljedeća neistinita činjenična tvrdnja objavljena u spornim emisijama tuženika, konkretno u emisiji Motrišta, je stona o tome da tužitelj već danima ne dolazi na posao. Tuženik je u to vrijeme uredno dolazio na posao, a da autor priloga netočnu informaciju nije uopće provjeravao, niti je provjeravao identitet osobe koja mu je takvu netočnu informaciju dala. Sljedeća sporna informacija je stona o nedoličnom ponašanju i samovolji tužitelja. Iako se ove kvalifikacije emitirane u uvodu emisije Motrišta te u najavi te emisije koja je išla nakon središnjeg dnevnika nisu poimence odnosile samo na tužitelja. One su, a kako to proizlazi iz iskaza autora priloga, upućene baš na račun tužitelja, te su uz prikazivanje samo tužiteljeve fotografije na ekranu očito ciljale na njegovu ličnost.
Sud smatra da su objavljivanjem ovih neistinitih informacija povrijeđeni dostojanstvo, ugled i čast tužitelja. Naime, objavljivanjem uz istinite informacije i neistinitih informacija o tužitelju, poput već danima ne dolazi na posao i nedolično ponašanje i samovolja, tužitelj je okvalificiran kao osoba koja se nedolično ponašala, i to ne samo unutar svojih stranačkih aktivnosti i svoje funkcije do župana, nego je predstavljen kao osoba koja se i izvan političkog i stranačkog djelovanja ponašala nedolično. Dakle, iz izvedenih dokaza, razvidno je da je tužitelj trpio duševne boli zbog povrede njegovog dostojanstva, ugleda i časti objavom netočnih informacija u emisijama tuženika. A tuženik je temeljem odredbe članka 22. ST 4.5 ZJP-a odgovoran tužitelju za nastalu štetu i dužan ju je naknaditi. Uz navedeno, činjenica je i to da tuženik nije ispravio netočne informacije, nije pozivao tužitelja da dade svoje mišljenje i odgovori na objavljene tvrdnje o njemu, kao i to da su emisije tuženika u kojima su emitirane netočne informacije o tužitelju, posebno tada vrlo gledana emisija Motrišta, prikazane pred milijunskim gledateljstvom. U Splitu 5. rujna 2001. godine, predsjednik vijeća Anto Božinović.